Gospođo Kosor, hvala lijepa na ovom intervju. Za vašeg mandata završeni su pregovori sa Briselom. Proces je bio dug, bio je težak. Jeste li u jednom trenutku pomislili da za nešto nema rješenja, da vaša vlada koju ste na čelu neće uspjeti? Nisam. Čak nisam pomislila ni u onom trenutku kad sam došla, kao što znate, u nemogućim uvjetima premijer Sanader je otišao. Nije rekao zašto. Ja sam došla na blokirane pregovore. Dakle, ni u tom trenutku, kad je malo tko i u EU i Europskoj komisiji, ali i u Hrvatskoj vjerovao da ja kao premijerka koja će voditi sada tu vladu, budući da nisam imala tog diplomatskog iskustva, mogu išta riješiti. Prije svega je trebalo riješiti blokadu. Mnogi, ponavljam, i u Europskoj komisiji su mi govorili da će biti vrlo teško, gotovo nemoguće. Slovenija je, dakle, početkom srpnja, kad sam preuzela vođenje vlade, blokirala 14 od 35 poglavlja. 14. Da. Na koji način ste vi uspjeli izgraditi to povjerenje tada s gospodinom Pahorom? Dakle, situacija između njega i gospodina Sanadera je bila vrlo teška. Vi uspijevate izgraditi povjerenje. Što je bila formula? Vi ste morali između sebe nešto dogovoriti kako ćete funkcionirati. Možete danas naravno, reći što? Naravno, mogu. Ne mogu sve. Dobro, nešto ono mogu. Možete, da. Dakle, ja bih rekla sada s ove distance da smo se mi od prvog našeg susreta u Trakošćanu međusobno testirali. Tamo smo se dogovorili da te naše razgovore i pokušaje dogovora oko teškog graničnog pitanja koje je 18 godina stajalo na stolu ili u ladici nije riješeno, dogovaramo najviše tete-a-tete, znači nas dvoje, najuži krug suradnika i da dok i ako ne dođemo do nekog prihvatljivog rješenja za obje strane, ne izlazimo u javnost. Znači da ne curi. I nije curilo. I mi smo se uporno testirali i pokazalo se vrlo brzo da se oboje držimo riječi. I mislim da je to bilo onda presudno za, ja to zovem, izgradnju tog nekog prvog mosta međusobnog povjerenja. A u konačnici i prijateljstvo između vas i gospodina Pahora. No da, dobro, da. To sad ali više... Ali prijateljstvo, znate, prijateljstvo dok vodite razgovore o državnim pitanjima, svatko je naravno, kad bi se pogasila svjetla kamera i kad bi zatvorili vrata, mi smo bili jako teški. Jasno. Gospođo Kosor, onako kako je Slovenija radila komplikacije Hrvatskoj, predviđate li da bi Hrvatska mogla raditi takve komplikacije nekima od zemalja u regiji? Evo, podsjećam vas da smo mi svojom voljom, ja osobno kao premijerka, darivala prijevod AKI-a, dakle pravne stečevine Europske unije, svim premijerima, odnosno vladama, država, regije, odnosno jugoistoka Europe, šire od naših susjeda. To je veliki posao u koji je Hrvatska uložila 8 milijuna eura u krizi. Mislim da je to stvarna potpora i nebrojeno puta smo svi iz različitih političkih... To je posao koji će oni sada izbjeći. Da, da, da. Pa naravno, znate, kad imate nešto prevedeno, naravno da će biti puno lakše. Ali mi smo ponudili otvorenu pomoć i u vrijeme dok sam ja vodila vladu već je bilo nekih konkretnih kontakata sa nekim vladama oko toga. Dakle, da naši stručnjaci koji su radili na određenim poglavljima daju sugestije i da pomognu. To je jako važno. Znate, mogli ste zapravo patentirati jedan tim koji bi išao po regiji i nudio te usluge. Osobno sam voljna doći gdje god me pozovu. Zato što je Hrvatska imala, to priznaju i u Europskoj komisiji, to je rekao gospodin Hile. Da, bilo bi zanimljivo da vi recimo budete stručna savjetnica za srbijansku vladu. Tako je. Rado, rado, zato što ulaskom u Europsku uniju i sve druge zemlje susjedi zapravo prihvaćaju ono što mi se čini da je najvrijednije u toj asocijaciji država i naroda, što se potpuno izgubilo iz vida svima nama, govorimo o puno drugih stvari. Stabilnost, mir, razvijanje demokratskih procesa, suradnje, međusobno uvažavanje i poštivanje. To su načela na kojima je stupovi, na kojima je nastala Europska unija. I to je nešto što ću ja rado, kogod me pozove, prenositi svoja iskustva, zato što je Hrvatska, ponavljam, imala najteže, najduže, najkompliciranije pregovore sa najviše poglavlja i to čuveno i famozno poglavlje 23. Kada bi vas pozvali, onda bi morali pristati na red rad disciplinu. Čula sam iz izvora bliskih vama da ste u ključnim trenucima znali sazivati sjednice vlade u petak na večer i zapravo tražiti svoje ministre po moru i saziva da se vrate u Zagreb. Sjetite se, 4. mjesec 2011. svi su govorili da nećemo završiti pregovore. 24. lipnja smo ih završili. Prema tome, mislila sam da moramo raditi bez prestanka
To što me možda nisu baš u nekim trenucima previše zbog toga voljeli je sada manje bitno. Vjerujem da sad svi uživaju. Gospođo Kosor, hvala vam najljepša na ovom intervju za Al Jazeeru. Hvala vama i evo, i nadam se da ćemo ipak i ponosno i radosno 1. srpnja svi slaviti. Mi vam to želimo. Hvala lijepo.